Restalirajte ime, prezime i funkciju. Željko Blajić, načelnik policijske postaje PAG. Evo. Dakle, jutros, 25.8. oko 6 sati policija zaprimila dojavu da je na plaži Katarelac muška osoba ranjena vatrenim oružjem. Brzom reakcijom policije osumnjičena osoba je dovedena u prostorije policijske postaje. Osumnjičena osoba je u međuvremenu i uhićena. Ranjena osoba je na putu do bolnice preminula. U tijeku je obavljanje očevida, u tijeku je obavljanje daljnje kriminalističko istraživanje na kojem koji ćete dobiti dodatne informacije. Je li riječ o naručenom ubojstvu? To ne mogu sad komentirati. Je li možete komentirati kako to da je strani državljanin imao vatreno oružje? Ne mogu ni to komentirati, to će se otvoriti kriminalističkim istraživanjem. Je li on u pritvoru u Zadru ili ovdje u... On je u prostorijama policije, provodi se kriminalističke istraživanje nad njim. Je li riječ o osobi, jeste kontaktirali kolege koja je ranije već možda bila optuživana ili sumnjičena za neka kaznena djela? O tim podacima ćete biti obavješteni nakon provedena kriminalističkog istraživanja. Znate da je po ZKP-u izvidi su tajni i u ovom trenutku vam ne mogu odgovoriti o takvim stvarima. Ili možete reći makar koliko su stari, jedan je državljanin, ubijeni državljanin Crne Gore, ali istina da je ovaj drugi iz Srbije? Osoba koja se dovodi u svezu sa počinjenjem kaznenog djela je državljanin Srbije. A preminula osoba? Reći sada. Preminulu osobu ćete dobiti identitet kad se službeno potvrdi. Jeste li već u suradnji sa kolegama iz Crne Gore, odnosno Srbije? Naravno, policija surađuje svakodnevno. U ovom slučaju suradnja se odvija u realnom vremenu. Gligora, načelnik općine Kolan. S koje ste stranke? Most. Most, mi to potpisujemo. Dobro. Evo što nam vi možete reći, dogodilo se na vašem području, moglo je negdje drugo, ali se dogodilo tu. Koliko tako to sad je narušava imidž destinacije kao sigurne destinacije za odmor i za zabavu? Da, točno je. Ovdje se dogodilo na području Katarelaca. Katarelac spada pod jurisdikciju općine Kolan. Općina Kolan ima još tri mjesta, Kolano, Mandre i Kolanski Gajac. Ono što moramo istaknuti je to da su ta tri mjesta više manje one su orijentirane na obiteljski turizam, jedino nam je ovaj dio Katarelca koji u stvari je dio u stvari svejedno jednog područja Zrća, je orijentiran na zabavu i ustati gosti. Dobro, ali u konkretnom događaju, koliko će vam naškoditi, koliko će... Pa mislim, smatram da pošto se radi tu o našem području kojeg neće naškoditi imidžu obiteljske destinacije u ostalim mjestima općine Kolan.